Boga uze, jer ti žao mi ga, ne mogu ga priboliti. A dugo ste vi se bili zajedno, 60 godina znači. Pribolit ga ne mogu, dobar mi bio, bolji nek mati i otac. Tako mi je dobar bio. U njegovana prava bosanska. Stara. Selam alik. Ja sam Šadi. Ja sam Zumra. Zumra. Ja. Nije Imširović. Nukić, ja sam Nukić. Ali ja nju rodim. To mi je čovjekova tetka. Aha. I ja dolazim se u džom i ovdje čistim. I dolazim i nakon na vaktove. I onda sam kod nje. U nje džamija gotovo avlije. Ja. Ajde buru. Ima li? Ima u sobi. Jel je pravo ime Šuhreta? Pravo. Jel čuje, kako čuje? Koja su vrata sad? Pravo. Selam alik. Alejkum salam. Imao bujruma? Ma imao, sine imao. Evo Šuhrete. To je imao da tebe ne voli. Ne znam. Nema na svijetu bijelome. Ma nema na svijetu. Ja sam Šadi. Pa jeo sam Šuhreta. Imširović. Imširović Šuhreta. Kak si me? Himzina žena. Himzina Šuhreta. Ja. Pa eto kako. Kako kap. Lijepo drogu dijete, svako te vidite, i ovitim lijepo dijete drogu. Tačno rekao, lijepo dijete drogu. Ma hvala ti da si živa i zdrava. Vrijedi vaša lijepa riječ, lijepa ono priča vaša. Ma sve, hej, nožda sam te, Bog te naredio, a ko te meni? Nemoj, ružno je da se kunem, a stvarno ne znam ko je. Ha? Ružno se da se kunem. Ne znam stvarno ko je. Ne znam, nazvala me na broj telefona i zamolila me da ti dođem, a da znači da ne ispitujem ko je. Tako je rekla. Eto. I ja nisam dobio tvoj broj, samo tvoju adresu. Kuća stara, kaže, na 4 vode kod džamije. I sad ja eto došao u džamiju, a ona tvoja kuća ovamo s ove strane. Rećeš u kadru, ti moraš u sine kadru. A ne mogu da te resti, u kadru si, sa njom si, evo, zajedno si tu. Ali ne moraš pričat, hajde. I evo tako, eto, obradovala sam se tebi ko svom sinu. Hvala ti, hvala ti Šuhreta moja. Koji sinu ovo ne imam. Pođe pitati imaš li koga? Imala sam joj 3 sina svoja. Imam jednog, bolestan mi ostao, a jedan mi je poginuo, a i drugi je umro skoro. O moja Šude, nemoj plajsi. Ja ne mogu joj to, kad nešto plaćim i kad je ono, žalim, dobijem pritisak i... Hajmo sad prisjedniš sam došao. I onda ja i onda ne veram ni koliko moraju me uhitnu. A koje su ti godine Šuhro? Koje, 33. godište. 90 godina? Ja. Šuhro, 90 godina te imaš, ne bi ti dao. 33. godište. Rekla je meni žena što je zvala, ali rekao dok ne vidim, rekao ne vjerujem. Ja, vjer Boga mi, tako možete. Jo nekad reknem, kad sam i mlađo bila, rekao, ma Bog, no kako je to rat bio. Kad je to pogorilo kod nas rat bio i onda kako su poslije pisali, to su pogorile knjige one i sve što su zapisivali koji se kad je ko rodio, ja. I onda tako rekao, Bog zna kako stoji, ma kako gost vidim joj na sebi, da joj ne veram. A te pitam, ti se sjećaš onog rata, jel, svjetskog? Ja. Kolika si bila, jel si imala 10 godina? Noš kako, sjećam se nekoliko, jer Ne merem met koza, bio mi je otac, mati Znomira, otac je prvi umro, oni, ne sjećam se ga kakav je znao, uvijek. Kao oca, da. Nije ti ostala uspomena nikakva slika ili... Pa nije valo, jes materna, njeđi imao materna slika, znam da je o 65 godina umrla. Mati? Ja. A otac koliko mu je bilo, šta je oznao? Je li poginuo ili... Kaki, on je star bio, moju mater do... Mladu. Nekad se prije ženio moje matere, imao 4 djece. A da je onda Šuhreta moja da ti pitao odakle si ti rodom? Ja sam iz Babica rodom. Da? Babice? Babice, ja. Aha, nije Babić. Sinu si bio u Turi, u Puračiću. Ja? Ja, sinoće. U Puračiću si sinoće. Kako ti znaš? Pa zato što sam gledala. Gleda. Ja, u Puračiću i sa jednom, oni, ne znam ko je to bi, u Puračiću i ovo je Puračić kože. Ma me se čini da sam se sinoć gledala. Ma ti si neku priču gledala otprije. To je nešto prije snimano, a ja sam sinoć bio u Puračiću snimao tek, nisam još ništa objavio. Snimao sam? Ja, ti si... Eto, ko da si znala da sam bio sinoć, a ja sinoć stvarno bio. Eto, ja sam i gledala sinoć. Tu, kod njih u Domu kulture je bilo neko sjelo, pa smo malo snimili. Laj, laj, laj. Sinoć sam od tebe gledala sve njih 2 žene. Aha. To je Padila. Ja. Padila i ono... Ne mogu pa... Ne, nijela se više sjeti se. Dvije come one žive, ono, napravi kahvu i... I oni... Aj, jer ti snima se smiješne žene i volim miniha. Nekad volim lijepe žene, lijepo pričaju. Reko dao će do sabaha pričati. Ja nije tamo kod Breze kad sam bio. Svude. Svugdje hodamo, svugdje hodamo. Pitoš ti njiha, iđite... A gdje su tvoje babice? Čekaj, sad sam je zbunila. Pa... Ne, pa zato pitao jer sam pobrkao babić ili babice? Babice. Babice. Ja, babice. Bilo da si došao, sigurno. Pa koje prezime si bila? Koje si bila prezime? Alić. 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 I kad si se udala u Imširoviće? Ja, Imširoviće. Kad si se udala? Hej, pa jo, eto je godina, nikad ne znam i moj drugi je ženo, kako ne znam, ne znam nikada ti je da o tom ove, o njiha znam da jo sad kažem. A moraš li se onda sjeti? A mogu jo znat. A moraš se sjeti onda kad se dijete prvo rodilo? Pa eto, rodila ga u 18. godini. Eto vidiš, znači 53. godini. Ja, u 18. Znači 50, tu neko, 53. je bio, kaže, sin. Ja. Da, znači ti si se udala davno. Davno, sine moj drugi, hej, zato mi je zapamtila da ti meni drugi. Ma hvala tebi. A gdje je Imširović? Gdje je gazda? A gazda je 13 godina kako je umro. Je li on bio šta stariji od tebe? Pa 5 godina stariji. Ja, pa tu ste u blizu bili. Pa ja, ma opet on se lijepo i ono fina za Boga uze jer ti žao mi ga, ne mogu ga privoliti. A dugo ste vi se bili zajedno, 60 godina znači. Privoliti ga ne mogu, dobar mi bio, bolji nek mati i otac. Takim je dobar bio. Naćete se vi opet. Hej, kad nikad. Naćete se, je li tako? Nikad niko ne mere vidjeti. Da Bogom se i djeca mogu vidjeti. O tu druga loha molim. Hej, rekao da mi je djecu makar vidjeti kad umrim. Eto. Ne skiraj se. Ne da te pitam, je ovo kuća stara? Hej, ovo je staro. Jesi ti pravo ovo? A, da ti kažem, mi smo od jednog čovjeka kupili tako, a živjeli smo u Bonovićima. 3 djece sam rodila u Bonovićima. Imali nož, sjerotina je to bilo. Pa čekaj, ovo nije Imširovića zemlja, jel? Ovo je Jusićo zemlja bila. A tvoj čovjek je znači iz Banovića? Nije? Nije, evo to je kako komšija Udimu i on je umru, imao mu samo brat. On je rodio u Rudniku. A radio u Rudniku tamo, pa ste tam živjeli? U Rudniku, rodio 20 godina i onda zakozali su odmah da bude, mora u penziju. I on je hud jedva i dočekao, a i ovo sam jedva dočekao. Pa kada ste ovo kupili? I kupili, jebak čovjek nam došao u Bonović i kupio, napravio sebi ovu kuću. Ja? Napravio i došao nama, pitao nas, bil vi kupili, on će praviti, imao on šume, imao on će praviti. Negdje drugo? Evo gorđi mezor je odmah jedna do drugi, 3 kuća viće vi hoću započeti praviti, a hoćete okupiti, a mi ne imamo djeni živi, po barakama živili gorđi. Ja od firme? Ja od Rudnika? Pa ja, on samačku imao živio je kad sam jo evođi kad me doselio, pa onda on je ostao i... A jo sam evo i s djecom živjela i evo Milčavaku bilo je. Još je jedan čovjek od mene kupio. Aha, ova kuća što je dograđena. Evo za katoliki. Ovo ju je sinovska što je poginu ovdje odmah. A Bože. A ova džamija je li bila kad si ti došla? Nije bila kad sam... Ona je mlađa znači. 50 godina imaju ona. Pa znaš kako ono... 50, evo godina. Vidi, znaš ti, ali mi koliko u mene godina, ona je prohodala istom bilo kad se Nora pravila. Curca, jel? Ja. 68 je pravila na... Pa dobro, bodo. 68, evo kaže kona. A kuća da ti kažem, hej, jo, samo u srcu šmagom. Kad ko ovako rekne, hej, napravio mu, ja montornu nekako ja. U mene kiša kad padao joj pokisnim ne ođe. Tamo ono kad si bio brakama? Evo ji, sad. U evoj kući. Ozbiljno. A evo žene, a kad bi sabrala, narod je pomro oko mene, što god je bilo, evo moji. Ne vidi se naš, lijepiti zidovi, nema nigdje od vode da je... Sve sam joj to dočekivala. Jel da je? Sve sam joj to dočekivala. Jo, eto, ne gledam vam, jo volim... Da mi je, da dole pokisni, sve evo bude mokro. Mokro sve u mene zumra, zabacilo ovi. A evo što god imao u kući, frižider, električni, sve, da ti je budum, prigleda sam. A lijepa ti kuća, lijepa ti ovo. Sve se dočekivalo. Sve je one mogu u pestilnuku biti, eto je najgori. Vidi se da ti je, a starina ti ona, vidim očuvan, kredenac. E, a vidi kad je kupljeno, eto, jo malo pamtim, jo bila mloda ko cura. Kad se kupila? Ja, kad je to kupila. Sve to ima 50 godina, znači. Ma... koliko hoće. Šta god imao, to je sve meni neko dao. Sve stariji od mene? Sve, ma kaki ti. Ja sam, mlad. Sve mi neko dao. Ja prižiderić, ali šta ti joj sam sve zadovoljna kad vidim jednu bolest, pa u nekog bolest, enog, pa bolje imaju djecu. Mostaju stariju curicu svoju, šćereno je 3 godine ona, ne mi će iskući bolesna. Pa otkad se brine ona ovako s tobom, otkad imaš ovako... Hej, znaš kako, ženu ti nemoj, ni ti on nju, mene stizom, pa da joj, sama ona dođi. Ozbiljno. Sama ona dođi i mene pitao, mene i neki da on bolulo, plaho. Zaboli me sa stolcom i ovim hudom. Vidio sam sad kad sam ušao. Ne mogu joj nikako, ne mogu nako, ne imam, niždalo je. A nemaš onog štapa ili... Imam još štap, ali privaljujem se i sa stolcom. Nije, kako se zove ono, ko pomagalo ono... Nema. Ono što ima ono, nisu ni štake, eto, ne znam kako se ono zove. Nema, pomagalo. Ja, pomagalo ono. A nema, vidjela sam je od tu drugog naroda, nema. A dobro bi ti došlo ili jedno? Trebalo mi nješta... Bogno nješta bolje, ali joj to sve pogledam. Jer stolica, ne daj Bože, pukne plastična začas, ne daj Bože da pukne pod tobom. More puknut, ali on nju ne dao na meroju iz nije tam. Da ne gori od sunca, da ne. Ja, more mi ko rekao. I joj to sa stolicom i Pa Šuhro, imaš, nisi bez para, imaš ovdje penziju od čovjeka. Imam ja penziju, minimalno penzija imam. A dijete ti u ratu, kažeš, poginulo jedno? Ja, u ratu. A imaš kakve naknade za to? Imao, znaš kako, nama je povećao, ja, imao, dobivam joj 60 maraka. Ozbiljno? 60 maraka, oni kako su počeli da ova tako, njihove žene, znaš, kumim, ko oženjena dijete bilo i imao ostalo iza njeg i dijete, evo mu je kuća njegova i snaha moja ljude, evo, evo će. A nikad niti ulazim i pitao šta mi morao mi kako je ni... A ne jaš više unčade? Ja imam unučod i one mogu i ni pobrojiti koliko imam unučodi i već iz umra kad bi mogla imam. Ko djece joj sam 6 rodila i sad o 6 djece imam djece i oni imaju svoje djece. Imao one isterojne. Pravo unučadi, da. Ja, pravo unučadi imam. I ja tako živi se. Hej, jes mi drago, naj sam volila. Hej, jes mi se ispunila žela. Moja zumro da je makar kahvicu je tu. Hej, a naj sam volila jonjca, da naj bi volila. Pa vidim ja kako spremu ti imaš, noro spremo, meći. Nema, znaš kako, mi volimo ovako doći malo i nekad i iznenaditi ljude, pa se ljudi ne spreme. A i mi ne volimo se zadržavati nigdje puno, znaš, malo budemo, snimimo, idemo dalje, znaš, nećemo da se niko zahmeti. Ja, hoćete i sad, gdje sad opet? Sad ću tamo za Živince dalje. Za Živince? A jeste li o Živinicu došli? Došao ti od Lukavca, od Puračića sam došao. Ja. Bio sam tamo u Gnojnici, bio gore. Znaš gdje sam bio? Gotovo u Dobo istoku gore, u Lukavici bio. Isto sam snimio jednu na Anu i njoj je tako 90. Ima sin, kraj nje sjedi i on je u penziji, 70 nešto godina. Obiđemo tako puno. Nemoj ti se zahmet meni, nego eto... Pa što nam rekle žene, ene, kakve, ne znam, koje one mogu. Ja ni sebi ne mogu, ja ne mogu, ni znaš, imam i, ja sam i u ruke, ja ne mogu sad da ja održim nož, da gulim, jedva je o tom. Ne merem ja nož. Ne možeš lako sebi napraviti. Ja nož uzmijem, ali on propane, da ne merem. Nesposobila sam. Nejaka. Ali ja... Donesem evo žena i da jedim, šta me put obraduje da znam sama. I tvorno ne lažim, što nam rekle one žene, ne lažim, živu ti istinu kažem. Ma toliko me obraduje pa joj sjedim undi pa gledam i počnem plakat, eto nje iđe, jesi li jela? Mogu sebi napraviti. I stvorno i ne mogu. Sam živi. A kako ti je zdravlje ovako generalno? Eto noge te znači muče, leđa. Nije samo me noge. U mene su bubrezi, oba bubreka puni kamena. I o kamenac imam od mlade dobi. Kad sam drugo dijete rodila, dobila i takve napade i ne znam nio šta je, bolovi su stalno me vuku, uhitnu i onda u bolnicu. A beba mi je dijete ostalo, a joj u bolnicu. I kad su me prigledali, teški prijegledi su onda bili. Ko šenično zrno viče u lijevom bubreku kamen. Ali i u ovom će ti biti i da samo pijem koži destilovu vodu kad bi mogla joj tako. Ne smiješ kamenica. Ali joj ne znam šta joj, zabrigala se, rekao gdje ću joj tu destilovu vodu Jo, mislim, tu se dobavlja... Nisu ti jasno da prokuhaš? Nije, men to nije, ali kasnije mi rekao što viće, treba samo sine prokuhat, viće, i da prokuha onu vodu, da ti se ne bi... A u svake tečnosti koži stvoro ti se kamen. I tako je bilo, skoro su mene, zauzmu me bolovi, upale oni u polici. Pa ne daj Bože, eto, ako ne deverao, ne mere mu se nikoda tupala bilo čega, ona je oposna upala. I tako je odeverom. Onda odimala, eto, operišala sam oba oka, Norodviće, ti bi to mogla mješta, ma ko bi mi, ko će mi, šta će mi, kad me niko nema ti ko. Nema niko da pobriga. Šmago mi za etom što imao nekakav odnos blizu me to da eno što vodo zamotona ovako pa i ona hej sinoć gledao. I donese i donijela eno znoš Dumbrovka što jedna imao tam pa brigao se ovako. Pa ona je iz Širićov. Ne znaš i... No, nisam gledala sigurno tako. Eto, kožem ti šmago. A kako ti znaš za nju? Pa niste joj, da joj znam njezin broj. A kako si saznala za nju? Vidim je, istinoć je bila, mladić jedan leži i tu je ono korito, čula sam joj za korito, sad ovdje su ovako, ali dole korito. Da. Ja, leži... mladić i hej, ona njem donijela i poro, norod poslu i svega. On sad kamče i da mu je da ono ko igraočka autić, kola molo ovako. I Boga mi ona ko tako to ubrzo ono bi donese ona njemu i je to raspakovaše i ali donijela i poru, ali opet ne daj Bože nako bolovar, pa nek donosi šta hoće koliko, a ne daj Bože bolesti, da pati se ko. A kako Kona se brine od tebi, jesu zaslužila? Kojo? Jesu to zaslužila kod Kone? Pa ne znam joj, ti joj sam zaslužila, šta ona misli, kako? Onako, šta ti misliš, jesi li ti od njoj valjala ali kad? Jo, ne znam, nako samo boli mi kako je znam, kako je Curica bila, boli mi. I boli mi je sve, i boli mi. Kaže da si tetka mom čovjeku. Kaže da si mom čovjeku tetka. Ja, moje sestre snaha onaj. Aha, tvoje sestre. Ja, moje sestre. Pa je li sestra ovdje bila udata? Ja, no smo tri sestre ovdje, a umrle su mi. Jedna je starija, jedna je mlađa, umrle. Jesu one doživile 90? Hej, nijesu. Jel da nisu? Ma kaki, jedna mi je mlađa sestra umrla, hej, odnadobno. Možda nije imala 40 godina. Koliko vas je bilo? No, sestoro bilo 4. A braće? 3. Puna kuća bila, znači? Imala sam joj, ma puna kuća, imala sam joj, ali mi je s nama živio polubrat i polusestru. Aha. Baba se ženio 2 puta. Ja, mi upamtili je to. I mati je tako lijepo se pazila i se tom svojom maćehom. Lijepo se pazile, živile zajedno i razumrle se tako. Mi je upamtili. Eto, tako morala, ona je to obećala tako ocu mome. Da. Obećala da će tako biti, tako je i bila. Pa to ti je živo istina. Kako ti reče da se zvao muž? Moj, Himzo. Himzo. Kako tebe Himzo nađe? Hej, pa kako me nađe, ko nije daleko. Kubavice dolazili, Poljica on je, ovo je Poljica. Ja, ovo su Poljice. Ja. Ovo je početak Poljica, je li? Velike su Poljice. Ja. Imao poljica, poljica. Ma nekoliko džamija ovamo, jel' je? I imao džamiju, ja imao džamiju. I kako, šta je on dolazio? Nakon tebi kući ili na sjelo negdje? Pa dolazili sjela bila i Gronke, ono, tam, bom se kod Bosnje iđi blizom bići Prela. Ja, Prela. Ja. A na sjela dolazili, na sjela i tako u Sinko. Koliko ste imala godina kad se udala? 17 godina bila. Pa jesi morala potpis tražiti, kako? Pa ja već sam reknu, eto, ne mere se vjentat, sve ne mere se vjentat, ma ne mere, sačekalo se malo 3 mjeseca, koliko li... Da bude 18? Ja. Aha, ja. Aha. Ja. I... Gdje mi žija bila, jeste lašikovali, jeste ovi... Pa je, ili je to bilo brzo? Dolazio sve. Rekao da te nije ukro on odmah? Ma nije, kakvi, tu su svatovi bili, pa znaš, tu si ti imao tu, prije bijalo, zvono. Ja, Čato išao. Ej, mošala. Jel Čato, kako se zvao taj što ide prvi sa zvonom? Pa ne znam kako su ga, samo hej, mošala, modo. Ma koji sinoć, ni žena, ti pitoš nju, ona viče, i one svoje prlje, one kože svoje prlje kupim i nit me ko ukroni, odmojao svoje prlje kupim, a nismo mi ništa nosili sa sobom. Jo sam ukrala se od svoje, a nisu mi dole. A, pa to sam ti pitao. Ja, nisu mi dole. Nećeš, pa sjerotinja... Pa sirotina, gotovo svatko bio jednako živio, eto iza rata. I rat kad je bio, to je gotovo svako. U svakog su jednake kuće bile. Kuće su u svakog napodrum i to su bili kućice one ko bubnjavi. Male kućice. Jedna soba, jel? Jedna soba i sobica i malo vom i ognjište ono i... Nema ništa više. I u svakog. Jel ognjište s onim kazanom bilo? Ognjište dol i peka i sači i tu voži se vatra i preće i pruha i... Sve u jednom. A bijelog brašna. Ma sve to pričao i drugi narod preko čitava svijeta. Svugdje isto bilo. Tako je bilo. Ja, tako je bilo. Bako je kože bilo. Samo se pita pravila od petka. Petkovača? Ja. I kad se zakovoje Juka imao da šiniš. I koja pita je bila? Pita ili je kompiruša sigurno. Ja. Kompiruša, ja sam. More biti burek ako ko je imao kravu i oteli mu se krava i onda prije se nije prodovalo. Digni gor na one rogove, odima ono gorce, suši se to meso, kako smo se... Možda mogli se i onda trovati. Pa šareni burek? Ja. A što kažeš da, pita se pravo, kažeš da šiniš, kako ti reče da... U drogosti da šiniš, ja, drogoti što se pita pravi, pa ja. Jel mogla jedna pita zaklopiti? Pa mogla, ne mogla, ako more odmah se kašikom od bodo viči dovle, ti moraš jest. Oni viče, dovle ti... Odmjeri? Ma ja, sve ti... Ma to je ko bajagi šola, a koliko ko mora i pojede i od... Bila nam je krava, dokle god je mati mogla. A nema kasnije, kad se ne mere rolit, onda nema ništa i od... Nažalost, ja, tako je... Nema ništa. Tako je bilo, ja svugdje. Tako je svugdje bilo. A kad sam, eto, i došla i u sjerotinju, ali neki je, onda neće se mati pomjeriti. Mati neće, brat neće se pomjeriti, što sam joj tako u njiha iznevjerila. I onda Rotka se nije pomjerila, Mirđije iđu i vrote se, nije se pomjerila mati. Ona samo kune mene. I joj rekao, sad što god me boli, što god mi fali, rekao, ono je mene mati proklila, eto, samo, Boga mi. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče, drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.